Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u emisiju Zoom Zagreb. Kao što smo jučer najavili, gost je danas profesor doktor znanosti Stjepan Šterc sa Fakulteta Hrvatskih studija. Profesore, dobrodošli. Hvala vam lijepa na pozivu i lijep pozdrav svom gledateljstvu. Naravno, tema je uvijek na pretek, međutim, htjela bih započeti. Prošle godine na vašem fakultetu bio je velik skup gastarbajterska i iseljenička poema. Prošli tjedan održano je Hrvatsko proljeće i Hrvatska država. Vi ste otvorili prvo predavanje sa Hrvatsko proljeće, poezija, idealizma i slobode. Uspjeli ste u ove demografske i povijesne teme nešto literalno i poetski uvrstiti. Pa da, gledajte, ono, dakle, da nije baš klasičan znanstveni pristup, pa da onda se ne pokazuju neki podaci, trendovi, isključivo jedino. Dakle, treba zapravo tome dodati, ja bih rekao, i ono osnovno obilježje tog vremena, onako kako se između ostalog ono doživljavalo tada, pa i u velikom ono kasnijem razdoblju, dužem razdoblju nakon toga. Prema tome, ovaj, kad vi gledate, recimo, s današnje perspektive i kad gledate to razdoblje i ovaj Hrvatskog proljeća, to stvarno izgleda kao nekakav idealizam tog vremena. Dakle, pobunili su se studenti, mladi, protiv neuređenosti društva, protiv niza zapravo onih negativnosti koji su se javljali. A ja bih rekao da je to bio i nastavak onog bunta koji su studenti dizali na američkim sveučilištima i tako dalje. Ali dok se zapravo za američke studente uvijek govorilo da je to nešto afirmativno, pozitivno i tako dalje, naši su naravno optuženi kao nacionalisti, da ne govorim još sad druge atribucije koje su im dodijeljene. Prema tome, trebalo je otvoriti, dakle, ja bih rekao, ono, taj skup na takav način. I moram priznati da slušajući, dakle, i glazbu tog vremena i sve što se događalo u studentskoj populaciji, to stvarno s današnje perspektive gdje imamo osjećaj da smo apsolutno kontrolirani u svemu, jel, stvarno izgledao kao nekakva jel, pjesma, poezija, idealizam. Pa ja bih rekao ono idealizam demokracije, slobode, evo, pomalo, koja nama i u ovom vremenu pomalo nedostaje. Međutim, onim koji su se pobunili dobili su negativne reperkusije na to, govoreći o svom nekom ekonomskom smislu, političkom, znanstvenom, stručnom djelovanju. Znamo da su neki izgubili studenti pravo na studentski dom, stipendije i to. I bilježimo i tada jedan val iseljavanja iz Hrvatske. Pa da, gledajte, zapravo kad vi gledate te 60. godine, ja bih rekao da su to bile mitske godine svjetske povijesti. Puno se toga dogodilo 60. godina. Evo, spomenut ćemo velike događaje tog vremena. Dakle, bio je Vijetnamski rat. Čovjek je poletio na mjesec i prohodao, da tako kažemo, nepoznatim prostorima. Ubijen je predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, Kennedy. Dogodio se Woodstock, jedan nevjerojatan zapravo muzički skup koji je malo mitskih zapravo razmjera. Studentska pobuna je bila gotovo, rekao bih, svakodnevnica. Bunilo se protiv političkog sustava, neuređenog, kontrole, društveni itd. Ali to je bio idealizam kojeg su popratili i velike zapravo muzički brojevi. Nemamo zaboraviti da je film, jedan od najboljih filmova koji je dobio i nagradu u Cannesu, snimljen o studentskoj pobuni na Columbia University u Americi. Jagode krv se zvao film, jel, i u tom filmu je između ostalog krajem 90. godina je izvedena i legendarna Lennonova Give Peace a Chance i tako dalje. Sve su to zapravo slike koje su nama jako drage, slike koje su tražile promjenu, međutim, to nije značilo da će se ta promjena svugdje dogoditi odmah nakon toga, ali nešto se događalo, pogotovo ta mladost koja ima tu silinu energije u sebi, jel, je htjela promjenu i na koncu to je svojstveno toj mladosti. Prema tome, kad gledate na to razdoblje, bez obzira što su glavni akteri, dakle, Hrvatskog proljeća, bili i zatvarani i tako dalje. I na koncu to 60. godine prošlog stoljeća su obilježeni tim gastarbajterskim valovima, velikom silinom iseljavanja. Procjenjuje se da je tada Hrvatsku napustilo negdje oko 450.000 ljudi u odnosu zapravo na druge republike bivše zajednice. Dakle, to je u apsolutnom i relativnom odnosu prema ukupnoj hrvatskoj populaciji bilo najviše. I taj iseljenički val je jedan od 7
dakle, ja bih rekao, demografskih valova koji su smanjivali ukupnu populaciju Hrvatske. I naravno da se o tome treba progovoriti i inače bi zapravo trebala biti praksa da sve ono što nas opterećuje u prošlosti, o tome treba sazvati skupove, i to međunarodne znanstvene skupove, i vrlo jasno i otvoreno progovoriti o tome, ali s argumentima, ne prema političkom osjećaju. Tada se ono što bi se reklo išlo na privremeni rad u inozemstvo, najčešće u Njemačku, pogotovo sa područja bivše Republike Hrvatske. Ali danas kad se iseljavaju mladi, nažalost iseljavaju sa svojim obiteljima i odlaze da odu zauvijek. Da, tada u tom gastarbajterskom valu su zapravo odlazili, ja bih rekao, ono, samo članovi, pojedini članovi obitelji, to pravilo muškarci, da muškarci na privremeni, da tako kažemo, privremeni rad u inozemstvu, iako se kod velike većine pokazao da i nije bilo privremeni. Naime, to se produžilo i zapravo dio te populacije gastarbajterske se vraća u Hrvatsku kad više nisu bili ni svjesni svog povratka. Veliki dio ih je zapravo tamo i odlazio, ono što se kaže, u Kraljevstva nebeska. I taj dio je jako bitan. Zašto? Zato što se između ostalog ti ljudi radili da bi osigurali između ostalog egzistenciju ovima koji su ostali u Hrvatskoj, gradili su kuće u Hrvatskoj i tako dalje. Jel? I nikad se to nije između ostalog smatralo da će to biti trajna emigracija. Danas je to sasvim nešto drugačije. Danas nam iseljavaju mlade obitelji, mladi obrazovani ljudi, zapravo iseljava ono je rekao, budućnost Hrvatske. Ona populacija na kojoj bi se trebalo temeljiti, dakle, ukupni razvoj naše države. I ono što se događa posljednjih dvije godine posebno, dakle, umjesto te populacije koja iseljava na razini negdje oko 35.000 ljudi, posljednje dvije godine prilike toliko iseljava, dakle, dolazi zapravo do završne faze demografske destrukcije, a to je zamjene stanovništva. Dakle, to je nešto što niti jedna zapravo izvršna vlast ne bi smjela mirno promatrati. Danas, evo, ja sam vas slušala, sada sam izgubila niti sljedeće pitanje. Jednostavno, otvarate toliko tema da se zabrinemo. Imamo popis stanovništva, je završen, čekamo rezultate. Što će taj popis pokazati? Što možemo očekivati? Hoće li zaista pokazati pravo stanje stvari? Ne, sasvim sigurno neće. Kao što nije pokazao niti popis 2011. godine. Naime, već u popisu 2011. godine smo vidjeli da je zapravo popisano apsolutno puno takozvanog fiktivnog stanovništva. Jel? U tom popisu je također bilo veliki udio posrednog popisivanja. To znači kad je popisivač ušao u kućanstvo, jel, i zatekao u njemu jednu osobu koja je imala mogućnost i pravo odgovarati za nekoliko osoba, za koje zapravo mi ne znamo da li su stalni stanovnici prema definiciji Eurostata. Ovaj popis 2011. godine meni više liči zapravo na politički popis, jer su sve zemlje u našem okruženju taj popis odgodili do 2022. godine. Na isti kritični moment popisivanja 31.3. u 24.00, jel, samo godinu dana kasnije. Mi smo eto odluku donijeli da to bude 30. kolovoz 2021. taj kritični moment. Jel. I na koncu nismo pristupili tom popisu, ja bih rekao, ono sa stručno-znanstvene strane, nego primarno s političke. Zašto to tvrdim? Zato što nije napravljen klasični predpopis stanovništva. To znači da se napravi u određenoj, izdvoji jedna regija i njoj se napravi popis stanovništva da bi se testiralo između ostalog, ja bih rekao, relevantnost tog popisa. Nije formiran savjet za popis stanovništva kojeg u svim razvijenim zemljama čine stručne osobe, jel, koje se bave tom problematikom. Nije napravljen procjena ukupnog broja stanovnika na osnovu baza ostalih, na primjer, zdravstvenog sustava, baza zdravstvenog sustava, baza poreznog sustava, obrazovnog sustava itd. I sve to nije pripremljeno na odgovarajući način. Ja mogu čak reći da sam dijelom, dakle, sudjelujući u nekakvim raspravama na jednom od odbora u Saboru, ostao zatečen zapravo da smo mi tam na stol dobili zakon koji je bio usvojen u Saboru, da smo dobili popisnicu itd. I na moje jedno najjednostavnije pitanje, dakle, ko je recenzirao, dakle, taj popis i ko je recenzirao tu popisnicu, oni su se jako naljutili na mene itd. Jel, da se, čak su mi tvrdili da se ne smijem tako ponašati u Visokom domu. Jel. Iako je potpuno logično da recenziju zakona i recenziju popisnice stanovništva radi znanost, jel, i zato imamo u popisnici pitanja koja su otprilike trebala biti postavljena prije 50 godina. A s druge strane smo, između ostalog, mi iz struke inzistirali kad se već ide na e-popis, jel, zašto nismo popisali
hrvatsko iseljeništvo, jer po tom modelu, naravno, može, kroz taj model popis je mogao pristupiti svako popisu stanovništva i to je bila idealna prilika zapravo da mi popišemo ukupni hrvatski potencijal, onaj koji je u iseljeništvu i naravno ovaj koji je doma, jer rezultati popisa stanovništva su zapravo temelj, baza, jel, svakog planiranja u zemlji. Možemo se nadati samo da će tako biti 2020. godine? Pa dakle, moje mišljenje je zapravo, razgovarajući sa popisivačima, razgovarajući s ljudima koji su prošli popis i kroz e-varijantu i tako dalje i koji su fizički popisivani, dakle, te ljude niko zapravo nije niti usmjeravao da oni znaju, jel, dakle, kad im se postavlja pitanje kako bi se zapravo trebalo odgovoriti na to pitanje. Ko kaže nama da, recimo, ne znam, onaj koji je popisan odgovara koliko mu je stan odgovori umjesto 100 kvadrata, 50 kvadrata i tako dalje, jel? I na koncu, ko nama kaže da ako on odgovara za nekog za kojeg tvrdi da je član njegovog kućanstva, da on stvarno je stalni stanovnik. Ili, recimo, ono što je u tom popisu i u popisu 2011. bilo onako dosta diskutabilno, to je takozvana intention ili namjera. Neko zapravo koga popisivač popisuje i izjavi da će u sljedećih godinu dana prebivati u Hrvatskoj, on se opisuje kao stalni stanovnik Hrvatske. Dakle, uglavnom je popis najviše zanimao političare do one razine kad se dobivala struktura stanovništva, pogotovo struktura stanovništva po etničkoj pripadnosti. Evo, malo prije smo pričali o prosvjedima studenata prije 50 godina. Ovaj tjedan smo, to jest konkretno u ponedjeljak, smo imali prosvjed studenata Filozofskog fakulteta koji se protive COVID potvrdama. Njih je bilo ispod 100. Medije širu javnost nije zainteresiralo. Oni traže zapravo, da upisali su godinu, da imaju samo svoje pravo na studiranje. Kao profesor na fakultetu koji nije uveo obavezne COVID potvrde. Koji je vaš komentar? Pa gledajte ovako, mi imamo jednu prednost. Dakle, Fakultet Hrvatskih studija ima prednost što mi imamo dakle, nekoliko zgrada, imamo velike prostore. Jel? Imate kampus. Imamo kampus i tako dalje. Jel? I ne moraju biti svi studenti u istoj zgradi, u istom hodniku i ne znam, u istim predavonicama i tako dalje. Jel? I to je potpuno logično između ostalog da se to tako napravi. A s druge strane, posljedice zapravo te virusne krize mi ni čak i nismo nešto posebno osjetili niti na nastavnicima i na studentima. I bilo je logično zapravo da donesemo takvu odluku, jer je ona zapravo ono sukladna ono njihovom, ja bih rekao, ono studiranju, ono ključnom razlogu studiranja, a to da se između ostalog i ta nastava izvodi fizičkim putem, jer ova nastava online, dakle, to nije klasična nastava. Ako vi nemate interakciju između nastavnika i studenta, da možete između ostalog, jel, i kroz razgovore i dio svoje, ako baš hoćemo energije prenositi na studente, onda to nije prava nastava i oni konačni rezultati nisu odgovarajući. Sada još kažem, ali dakle, šta se događa sa studentima? Dakle, to je bila, recimo, grupa stotinjak studenata i tako dalje. Dakle, to nije ni blizu zapravo onih klasičnih studentskih pobuna iz 60. godina. Zašto? Zato što su studenti, ja bih rekao, ono, postoje kao amorfna masa. Praktički ne reagiraju na ništa što se u društvu događa. Iako se zapravo politički sustavi u pravilu najviše boje studentskih pobuna. Jel? Međutim, ovaj način upravljanja Hrvatskom je umirio, da tako kažemo, studentsku populaciju. Što se događa s njom? Ona ne prihvaća izazov u Hrvatskoj, nego zapravo donosi odluku o napuštanju Hrvatske. Jel? Izazove prihvaćaju u drugim sredinama. Čak i takve izazove koji su vezani za poslove koji nisu odgovarajući njihovom obrazovanju i tako. Jel? Tako da mi imamo zapravo jednu situaciju gdje nam, ja bih rekao, neuređeno društvo i način upravljanja Hrvatskom postaje dominantni faktor iseljavanja mlade populacije iz Hrvatske. Ovaj tjedan su prosvjedovali, kao i protekli tjedan, protiv COVID potvrda, to su te mase, a imamo i prosvjede majka odgojiteljica. Vratit ćemo se kasnije na majke, odnosno na roditelje odgojitelje, ali evo, komentar na prosvjede protiv COVID potvrda, to su najveći prosvjedi koje smo mi vidjeli, najveće okupljanje mase, da se jedna masa ljudi zapravo okupila i usprotivila. I traži zapravo, dakle, neka prava, slobode i tako dalje. Ono što se ja mogu iščitati iz komentara, ja bih rekao reakcija novinskih na to, je nevjerojatno pogrdno nazivanje zapravo tih ljudi koji su protestirali.
Ali ja mislim da je zapravo protest jedan od ono legitimnih oblika reakcije, ako baš hoćemo i na politički sustav i tako dalje, da se to vlast konačno mora navikavati na to. Mi smo mogli pročitati ono najgore moguće uvrede za te ljude, iako je tamo bilo i visoko obrazovanih ljudi i tako dalje. Jel? I to je nešto što je ono primjereno, ja bih rekao, totalitarnim sustavima i tako dalje. Pa šta je problem u tome ako neko protestira i tako dalje? Pa kakvih je tu protesta bilo, odnosno kakvih je protesta bilo u svijetu, između ostalog i tih 60-ih godina, jel? I početkom 70-ih godina, jel? Ali ovo su reakcije, s obzirom da smo ipak ono u 21. stoljeću, potpuno neočekivane i nelogične. Jel? S druge strane, dakle, nelogične su i neke odluke, jel? Dakle, koje su vezane između ostalog za, ako baš hoćemo, rezultate na koncu i znanstvenih istraživanja i testiranja. I tu se ono događa nešto što mene iznenađuje u znanstvenom sustavu. Imate nevjerojatne suprotnosti, dakle, koje su potpuno diametralno suprotne, kao da se znanost ne može uskladiti o tome što se nama događa u ovoj pandemijskoj krizi. Jel? A što se nas tiče, dakle, koji se bavimo demografskom problematikom i kad analiziramo recimo stope smrtnosti, rodnosti i tako dalje, prirodnog kretanje tako, jel, mi vidimo zapravo da, istina Bog, da se dogodilo, dakle, pomak u onom negativnom smislu, smrtnost se povećala, smanjuje se broj rođene djece i tako dalje, povećava se prirodni pad u Hrvatskoj, ali mi smo imali nekih godina, recimo 2017. godine, kad je bila smrtnost, dakle, vrlo visoka, dakle, nešto tek manja nego što je ova bila 2020. godine, pa niko nije reagirao na to i tako dalje, jel, dakle, mi ipak očekujemo da u ovoj situaciji kakva je sad, dakle, da se ide nekakvom barem elementarnom logikom, a recimo jedna od tih elementarnih logika je, na primjer, da recimo na čelu stožera je ministar unutrašnjih poslova. Jel? Dakle, bilo bi potpuno logično da to bude, ne znam, vodeći znanstvenik iz te struke ili recimo, ne znam, grupa ljude koja se dogovori i koja smatra unutar sebe da on stvarno to je i da on između ostalog to priopćava. Ovako vam se sve događa da vam javnost priopćava iz političke sfere. Dakle, mi smo naše cijelo društvo pretvorili zapravo da više nema, ja bih rekao, ono, logike, zakonitosti, nego naprosto politički osjećaj, jer se u vrhu, političkom vrhu misli da to tako treba između ostalog postupati. Jel? Tako da ja moram priznati da sam ja totalno iznenađen zapravo, a iznenađen sam toga što ta neuređenost kod nas i ta politička dominacija u svemu je postaje, dakle, jedan od ključnih faktora iseljavanja mladih iz Hrvatske, a iseljava zapravo ono najvrijednije što imamo. Prosvjedovale su i majke odgojiteljice, odnosno roditelji odgojitelji. Oni ne odustaju od svojih prava. Mi smo pitali jutros i na presici, redovitoj presici utorkom gradonačelnika Tomaševića, ponovno komentar. Majke su se danas imale sastanak sa predsjednikom gradske skupštine. Ja sam bila na presici gradonačelnika Tomaševića. Kolega Igor Petrović je bio na presici gospodina Joška Klisovića. Pa molit ću režiju da pusti prilog kolege Igora Petrovića. Roditelji i odgojitelji sastali su se sa predsjednikom Zagrebačke gradske skupštine Joškom Klisovićem. Smatraju očito da on ima više sluha za demografiju, odnosno mir roditelj-odgojitelj, od gradonačelnika Zagreba. Kod gradonačelnika smo bili ovoga malo revoltiraniji, jer smo očekivali da će nas ipak saslušati, da će uzeti te naše argumente u razmišljanje i da će krenuti nekakvu komunikaciju, da se ta mjera kao takva što je data na javno savjetovanje povuče i da se napravi prostora, da se napravi radna skupina i da se naprave bolje izmjene, pošto oni inzistiraju na izmjenama. A ovdje smo došli predsjednika skupštine koji, mislim, ne može utjecati na odluke gradonačelnika, upoznati sa tim, tako da bi on mogao osobno iznijeti svoje mišljenje i da bi on mogao sa te strane svoje dati nekakav amandman. No zanimljivo, roditelji na presici nisu rekli o kakvom je amandmanu riječ, a koji bi se trebao naći na dnevnom redu gradske skupštine idući tjedan, dok je Joško Klisović nakon roditelja na presici rekao da je riječ o amandmanu koji se uopće ne tiče mjere roditelj-odgojitelj, već vrtića. Da, jedan od naših amandmana Kluba zastupnika SDP-a biti će na proračun vezan uz ovu mjeru roditelj-odgajatelj, odnosno uz svojevrsne kompenzacijske mjere koje bi morale ići uz nju. Dakle, naš amandman će biti usmjeren na to da se povećaju sredstva za iznajmljivanje poslovnih prostora koji bi se pretvorili u vrtiće i zapošljavanje novih teta odgojiteljica u vrtićima koji bi vodile brigu djecu, kako bi kapacitete koje trenutno imamo u gradu Zagrebu povećali.
Dakle, potpuno je jasno da Klisović, koji je šef Skupštine, zahvaljujući Tomaševiću i platformi Možemo, neće ući u neki sukob sa gradonačelnikom ili prepucavanja oko ove tematike, već će malo napraviti, kako se to zove u PR-u i kriznom komuniciranju, kontrolu štete. Pa će eto SDP kao partner Možemo, kada se već ukida spomenuta mjera, napraviti nešto da dođe do većeg broja vrtićkih mjesta, i to u obliku spomenutog amandmana kojeg spominje Klisović. Što se tiče vašeg prethodnog pitanja, koalicijski partneri ne moraju nužno imati identičan stav o svakoj političkoj temi, zato jesu u koaliciji. Da gospodin Klisović misli sve identično što misli Možemo, onda bi bio član stranke Možemo, a ne SDP-a. A novinari su opet pitali gradonačelnika Tomaševića o ovoj temi, no njegov stav je jasan, nema popuštanja. Jer ako popusti, onda bi među ostalim iznevjerio i dio svojih birača, s obzirom da se u kampanji, podsjetimo, žestoko obrušio na ovu mjeru roditelj-odgojitelj. Mi smo najavili reviziju, najavili smo prvo znači, zaustavljanje prijave novih korisnika, najavili smo isto tako analizu, napravili smo analizu, najavili smo reviziju te mjere. Ja sam je kritizirao još 2019. godine, podsjećam da strategija demografskog razvoja u Gradskoj skupštini nije prošla. Nije prošla zato što je ne samo oporba bila protiv te mjere, nego isto tako i HDZ, koji je tada bio koalicijski partner. Tako da iz perspektive sada da takvu politiku treba nastaviti sljedećih 10 godina, ne znam, 3-4 vlasti, zbog toga što je takva mjera dizajnirana i stvorila očito upitan demografski učinak. Dakle, suma sumarom, roditelji odgojitelji ne odustaju. Od Klisovića SDP-a su dobili najavu amandmana u kontekstu povećanja mjesta u vrtićima. Žestoko kritizirao i Tomaševića, koji ne popušta i stoji na svojim političkim pozicijama. Nekoliko prosvjeda je već bilo, a za subotu je najavljen još jedan. Mi nastavljamo sa svim svojim aktivnostima. Veliki prosvjed će biti u subotu 4. u 16 sati. Nazvali smo ga kako je Tomašević ukrao djeci Božić, advent roditelja odgajatelja koji ćemo imati ispred gradskog poglavarstva. A iza toga, naravno, na dan sjednice Skupštine grada Zagreba imat ćemo prosvjed ovdje od jutarnjih sati. Dakle, u Zagrebu se trenutno na tjednoj bazi prosvjeduje zbog COVID potvrda i demografije, odnosno mjere roditelj-odgojitelj. A kako se još ne zna kad je novi prosvjed zbog mjera stožera, eto zna se kad je novi od strane roditelja-odgojitelja, u subotu u 16 sati. Profesore. Dakle, bio sam na prosvjedu, dakle, podržavam ove roditelje. Bio sam na sastanku sa gradonačelnikom. I naravno mogu o tome puno između ostalog govoriti i ponavljam po stoti put. Jel? Dakle, ovo je naprosto politički diskurs. Ovo što se govori da su napravljene analize i tako dalje, dakle, to je sve, ja bih rekao, onako samo za javni izričaj. Nema tu nekakvih ozbiljnih analiza. Ništa se tu između ostalog nije poslušalo, ako baš hoćemo, niti struku, nego naprosto se u političkim okvirima, kako oni misle, dakle, postupa. I ovo što je izjavio predsjednik Gradske skupštine i tako dalje, dakle, on je ipak druga stranka, jel? Dakle, nema veze, u koaliciji jesu, ali je druga stranka i konačno bi između ostalog jedna od stranaka koja je držala vlast na državnoj razini u ovih 30 godina, dva puta, mogla je jasan stav izreći oko toga, dakle, što se događa s Hrvatskom i naprosto demografsko nestajanje Hrvatske. Između ostalog predložilo se gradonačelniku da se formira radna skupina koju će činiti njihovi predstavnici, političari i naravno struka, da se svi parametri, dakle, analiziraju, stave na stol i tako dalje, da se naprave projekcije, da se naprave projekcije koliko će između ostalog ljudi iseljavati, koliko će između ostalog ljudi ostati, dakle, klasični socijalni slučajevi, koliko će nedostajati mjesta u vrtićima i tako dalje. Dakle, sve su to stvari koje su se egzaktno mogle posložiti. Međutim, ova cijela priča oko ove problematike je apsolutno, dakle, ideologijska priča i to ne znam koga oni mogu uvjeriti da to nije, a to potvrđuje da se oni ne usude izaći niti na jedan, dakle, skup, recimo, ne skup, nego na javnu raspravu na bilo kojoj televiziji i tako dalje. Dakle, nek sjednu nasuprot ljudi koji između ostalog se u to razumiju i nek probaju obrazložiti egzaktno, dakle, te svoje stavove, ove priče i tako dalje. Moram priznati da su roditelji poprilično dobro organizirani.
Jer šta se tu događa? Događalo se između ostalog da tu nije samo pitanje, dakle uvijek se ističu zapravo negativne strane toga. Tu ima nevjerojatno dakle, stvari koje su vezane za obitelji. Recimo, ne znam, meni se javila majka koja ima 8 djece. Ko razuman u gradskoj ili bilo kojoj skupštini može misliti da majka 8 djece može imati puno radno vrijeme? U tom modelu, dakle, majke, odnosno roditelja odgajatelja, bilo predviđeno i pola radnog vremena i klizno radno vrijeme i čitav niz drugih stvari. Na koncu i model da majke koje to rade sad sa svojom djecom, dakle kad ta njihova djeca odrastu mogu raditi to sa drugom djecom. Zapravo negacija uloge obitelji je bila ono izrečena. Pa onda recimo, ne znam, uvjetno rečeno, dakle micanje sa tržište rada. Iako velika većina tih žena koje su to uzele mogu ovakve poslove koje sad imaju mogu zapravo dobiti kad će imati 100 godina, kao što je između ostalog jedna majka izjavila i tako. Jel? Dakle, nevjerojatna je tvrdoglavost da se sve se zapravo odvija u okviru političkog dakle, sustava. Dakle, gotovo da nikakav iskorak u nijednom dijelu se nije uspio napraviti. Jel? Dakle, moram priznati da je mene ta tvrdoglavost nevjerojatno iznenadila. Jel? I s druge strane, ja sam postavio pitanje zašto ne nazove premijera. Dakle, to je prevažna problematika današnje i sutrašnje Hrvatske. Ja bih rekao ključna, strateška, nacionalna itd. Jel? Zašto se između ostalog dakle, čelni čovjek države i čelni čovjek najvećeg grada u državi ne sjednu? Dakle, mene je naprosto iznenadila činjenica da recimo ta davanja za status roditeljski su oporezovana. Jel? Dakle, po kojoj logici se između ostalog dakle, ne bi mogao iskinuti porez gdje bi se uštedilo barem jedno 30, 40 do 40% dakle, tih davanja, jer majke dobivaju negdje oko 4400 kuna, a zapravo grad uplaćuje 7500 itd. Ok, oni će meni reći da dakle, ima tu vezanih poreza itd. Okay. Ali dakle, u ovoj situaciji u kakvoj država je, gdje mi nestajemo nevjerojatnom silinom, nama se dakle, u dvije posljednje godine nevjerojatnih gotovo 50.000 ljudi više, nama je dakle, nevjerojatnih gotovo 50.000 ljudi više umro nego što se rodilo. Pa jeste samo u dvije godine. Jel? Dakle, to mora njih apsolutno zabrinuti. Jel? Međutim, u okviru tog nekakvog ideološkog političkog pristupa, evo, čuli ste sami gotovo da nema nikakvog iskoraka. Dakle, zašto se ne bi formirala radna skupina, da se to između ostalog kakve, pa jeste nekakve javne rasprave, ko se javlja na te javne rasprave itd. Jel? I osim toga, dakle, što oni uopće uzimaju u obzir kad se u javnoj raspravi neko javi ili nešto napiše itd. Prema tome, izbjegavajući javnosti, sa svojom tvrdoglavošću zapravo pokazuju apsolutno taj sindrom ideološkog pristupa. Mi sad nemamo ovdje drugu stranu. Da čujemo argumente. Ja ću iznijeti neke argumente koje navodi gradonačelnik i njegovi suradnici, pa evo možete kao stručnjak se na njih referirati. Postavio se taj problem nacionalnog nasuprot tome gradskom. Da ovakva mjera bi trebala biti na razini države, a ne na razini jednog grada. Jer radi ono što nam se zapravo događa, a to je da ljudi napuštaju manje gradove, sela i dolaze u glavni grad. Dobro. Ne kaže koji je to broj. Dakle, neki kažu hrvatskoj i zagrebačkoj javnosti koji je to broj. Neka naprave analizu između ostalog, dakle, tih roditelja po dobi, po spolu, po primanjima, po socijalnom statusu, po stambenom statusu, po zaposlenosti itd. Dakle, tih analiza nema da nam konkretno pokažu dakle, što se događa i da se na osnovu toga modificiraju između ostalog dakle, te mjere. Ako već baš hoće, dakle, onda su dakle, mogli dakle, takvu analizu napraviti i ići na modifikaciju ako žele modifikaciju. Analiza koja je napravljena, to je ona financijska, da bi ta mjera do 2024. godine došla na proračun, recimo, grada Osijeka. Da bi toliko koštala. Da bi svaka, ajmo ovako reći, znači da bi koštala nekih 7% proračuna grada Zagreba i da otprilike svaka 14. kuna iz grada Zagreba bi išla za jednu od tih 5000 roditelja odgojitelja. Da, nekde oko 5800 i oko 20000 djece. E sad gledajte ovako. Dakle, mi imamo najveći problem suvremene Hrvatske. I kad za sad je to izdvajanje na razini 3% zagrebačkog proračuna, ovo što oni rade, projekcije i tako dalje, vrlo vjerojatno uključuju i ove moguća doseljavanja u Zagreb, jel? Ali to se može između ostalog definirati da ako ne znam, želiš mjeru, dakle moraš imati prebivalište, ne znam,
5 godina ili 10 godina. Dakle, to se jasno može između ostalog ograničiti. E sad ja postavljam pitanje. Dakle, ako vi niste u stanju 3% zagrebačkog proračuna izdvojiti za ključnu problematiku dakle Hrvatske, ako baš hoćemo, ili govorimo to i vezano za državni proračun, jel? A imate u proračunu stavke do razine 1,3 ili 1,4 milijarde gradskog proračuna i gotovo 13-14 milijardi državnog proračuna koje su potpuno irelevantne u odnosu na ukupni, odnosno irelevantne za ukupni razvoj Hrvatske. I ako ne možete takvu političku odluku donijeti, onda mislim ne razumijem dakle kojom vi to državu upravljate. Jel? Tako da dakle, sve ono o čemu se govori nek izađu s brojevima, vrlo jasnim pokazateljima. Dakle, a s druge strane, dakle, primjedbe su sljedeće. Dakle, zašto bi to imale samo roditelji u Zagrebu? Dakle, to je bila odluka lokalna. Dakle, nije to bila odluka na državnoj razini. Dakle, svaka lokalna razina može donijeti takvu odluku ako baš hoće i dići prirez između ostalog za to. Može provesti referendum lokalni i tako dalje. Jesu li ljudi za to ili ne? I da li bi htjeli kroz, recimo, dodati prirez između ostalog usmjeravati sredstva prema dakle, takvom statusu. Ali ja ću vam reći dakle, zašto je uopće dakle, zašto se krenulo s tom mjerom. Krenulo se s tom mjerom zašto? Zato što su nam između ostalog na svom kongresu ginekolozi, ja sam bio osobno na kongresu u Osijeku i zatražio sam javni stav o tome i pitao sam koje žene zapravo najveći broj abortusa rade u Hrvatskoj. I oni su vrlo jasno potvrdili da to rade žene sa dvoje djece već. Jel? E sad šta se događa? Događa se da dakle, žena ostane već trudna. Dakle, ona odlučuje o tome da li će roditi ili će pobaciti i tako dalje. I ako odlučuje zbog stana, financijskih i inih, jel? Dakle, razloga za to je odgovorno društvo. Jel? Pa prema tome, dakle, bilo je potpuno logično da se da jedan poticani model da se ta odluka jednostavnije donese, dakle, za rađanje tog trećeg djeteta. I kad vi gledate dakle, efikasnost tih mjera, ona se ne mjeri dakle, korelacijski prema prvom i drugom djetetu, nego se mjeri prema trećem djetetu. Dakle, to je ta elementarna logika s kojom se između ostalog išlo. Tako da, ja bih rekao, bez obzira na sve, a sasvim sigurno će se događati da će oni imati čak i puno, dakle, puno više i vremena i puno puta više mogućnost dakle, to govoriti javno, jel? Umjesto da se to onako kaže, sjednimo se za okrugli stol i raspravimo o svemu tome. Jel? I osim toga, gledajte, pa po kojoj logici između ostalog je to socijalno ulaganje? Dakle, to je ulaganje u hrvatsku budućnost, ako baš hoćemo i ukupni razvoj. Ta djeca koja su između ostalog bila tamo sa svojim roditeljima, koja će osiguravati istim tim političarima dakle, kad uđu u mirovinu, osigurat će mirovinski sustav, jel? Pa prema tome to je na neki način budućnost Hrvatske. Jel? I sad gledat na to kao nekakva socijalna ulaganja, to je isto bih rekao da je to onako i političko-ideološki pristup. S druge strane, postoji onaj argument. Jako velik broj parova u Republici Hrvatskoj bori se sa neplodnošću. Ograničen je broj, ograničeni su resursi kako mogu. Jako brzo se ispucaju ti putevi koliko puta mogu na teret države, odnosno zdravstvenog osiguranja, ići na medicinski potpomognutu oplodnju. Mnogi ulažu znatna financijska sredstva da bi dobili uopće i jedno dijete. Da. A ovdje imamo nekome i on ko već ima djecu, da se plaća, znači da ima tu djecu i da to košta, a istovremeno one koji imaju medicinske, zdravstvene razloge da ne mogu ima, država ne pomaže da bi dobili djecu. O tome nema uopće što razgovarati. Pazite, to i usvajanje djece, dakle, to je u ovoj zemlji koja takvom silinom nestaje, zapravo ne bi trebalo biti uopće pitanje rasprave. Jel, dakle, te bi isto odluke trebalo donijeti dakle, da se to između ostalog potiče. Dakle, to ja bih rekao da ono gotovo ne vidim razloga zašto bi mi to raspravljali u političkom sustavu, jel? Kad je to, ja bih rekao, elementarno. Stavilo se da se ne radi o ukidanju mjere, nego reformi mjere. Na ovaj način će se omogućiti majkama da rade, renovirat će se vrtići, napravit će se novi vrtići i omogućit će se da djeca uđu u sustav, što ovime zapravo nije dozvoljeno bilo da roditelji koji su odgojitelji da upisuju djecu u vrtić, niti da rade. Dobro, oni su izabrali. Dakle, to je njihova bila osobna odluka. Dakle, to je bilo model koji je postavljen i svako je mogao odlučiti sam što želi, između ostalog. Ali kad već to spominjemo između ostalog, jel,
Pa dakle, meni se javljaju između ostalih i poslodavci. I poslodavcima nije isto svejedno, dakle, ako imaju zaposlenu ženu sa većim brojem djece, pa je učestalo zapravo na bolovanju i tako dalje. Dakle, oni su isto za taj model, dakle, pola radnog vremena i kliznog radnog vremena, ali oni isto tako očekuju reakciju države. Jel? Dakle, naprosto ne možete imati porez na, ne znam, isti porez za sve obitelji, isti porez za sve djelatnosti u zemlji, isti porez za sve prostore. Dakle, to je nešto što se apsolutno moram mijenjati. To je nekakva, ono, ja bih rekao, nastavak političkog, ono, ja bih rekao, ono, djelovanja koji u ovim našim, dakle, modernim vremenima nije više primjeren. Dakle, vi morate da neki ljudi u nekim prostorima žive, njih morate nagraditi, ne kažnjavati između ostalog. Jel? Pa ajde, uzmimo naša prigranična brdsko-planinska prostora na Banovini koji su još sad ono, potresom razoreni. Pa tam, dakle, netko ko živi mora biti nagrađan. Jel, ne morate vi sad njega kažnjavati istim porezima kao u nekom drugom dijelu Hrvatske? Jel to znači da je cijeli ovaj diskurs zapravo usmjeren na krive ljude, da bi se možda trebali obratiti ministru Mariću? Svima. Ja sam predložio da se ti roditelji obrate svima. Predsjedniku države, premijeru, ministru Mariću i tako dalje, jel, između ostalog, jel, dakle, pokažu i dokažu, dakle, ja bih rekao, ono, konkretnim trendovima i brojevima što se između ostalog tu dobilo, jel. Ili prihvati činjenicu da će Hrvatska, ne znam, sljedeće godine umjesto, ne znam, 25.000 više umrlih nego rođenih ima 30.000 više umrlih nego rođenih. I sad napravite naprosto, ne znam, pomnožite ono sa 10 godina to u klasičnoj, ono, linearnoj projekciji, vi dobijete nevjerojatne cifre. Pazite, dakle, to je nešto što mora apsolutno zabrinuti. Dakle, činjenica da ovo mora ići između ostalog, jel, otvoriti čitav niz drugih modela vezano za taj status, jel, i mora ići na modifikaciju, to nije sporno nikom i tako dalje. Ali ovo nije modifikacija, ovo je ukidanje. Vi sad zamislite situaciju da imate obitelj koja je između ostalog podigla kredit da bi riješila između ostalog nekog svoje stambeno pitanje i da su im banke dozvoljavale podizanje kredita na osnovu tih primanja. A to se dogodilo, pazite. Dakle, na osnovu tih primanja. I sad vi, pazite, ukidate to i stavljate to na 1000. Pa šta će se dogoditi s ljudima? Pa mislim, ja moram priznati kako nemaju između ostalog, dakle, osjećaj, jel, prema ljudima, prema djeci, pogotovo prema ženama, jel? Jer ako baš hoćemo, ova, dakle, mjera je dominantno s obzirom da u 90%, dakle, udjelu žene, dakle, uzimaju taj status, je usmjerena protiv zapravo žena i djece. Jel? A vi imate jednu političku opciju koja se nominalno na političkoj javnoj sceni zalaže za djecu, za djecu toliko nisu izraženi, ali za žene, jel, i tako dalje. Jel? Prema tome, dakle, ta zaštita, ja bih rekao, politička mora postojati bez obzira na njihovu tvrdoglavost. Ajmo ovako, još dva ključna pitanja. Jedno, mi cijelo vrijeme govorimo o obiteljima. Međutim, ja sam pratila te prosvjede, razgovarala sa sudionicima. Bilo je tu i roditelja odgojitelja koji zapravo nisu obitelj. U smislu da, evo, konkretni primjer oca koji je na djecu iz prethodnog braka pa sa drugom partnericom i ovako nije bio zaposlen i onda je uzeo nas svih četvero, petero djece zapravo taj status roditelja odgojitelja. Da li se radi o to je ono ključno pitanje koje se u društvu stalno postavlja. Radi li se o demografskoj mjeri ili socijalnoj mora mjeri? Mora biti jedna i druga. Mislim, ja ne razumijem zašto oni to isključuju. Dakle, to mora biti jedna i druga. Ali gledajte, zato postoji nekakav sustav gdje vi možete takve primjere kao što ste sad spomenuli, možete između ostalog eliminirati. Svaćate? Jel? Dakle, to nikakav, dakle, nije problem da između ostalog vi napravite tu točnu analizu, da točno znate, dakle, obitelj, djeca, primanja, stambeni status i tako dalje, i da modificirate sukladno tome. Jel? Ovako vi donosite odluku da veliki broj, dakle, tih ljudi, odnosno majki, gdje će završiti? Dakle, njihova primanja će svesti na 1000 kuna mjesečno. Jel? Dakle, oni govore o nekakvim socijalnim modelima, tako da, ali to mora biti, dakle, i demografska i socijalna mjera. Znači, mora se reformirati cijeli sustav, ali na razini države, definitivno? Gledajte ovako, ja moram priznati da sam ja očekivao reakciju sa razine države, jel, na tu mjeru, s obzirom da ona predlagana da se uvede između ostalog na razinu cijele države, jel, ili prihvati činjenicu i reći, jednostavno reći, oprostite, dakle, naš politički, jel, pristup je takav da nas ne zanima nestanak Hrvatske, demografski nestanak Hrvatske. Je li politika pokazala da je demografija stavljena pogotovo
proteklih godina po strani i da se ništa ne radi po tom modelu. Dakle, ili barem ovako, da se deklaratorno radi. Ono formalno su nju stavili, dakle formalno na razinu ministarstva pa na razinu središnjeg državnog ureda, sve to formalno iz njihova spika javna kad kažete to je nama jako važno, to je nama prioritet, kad su pisani programi, u njihovim programima to stoji, ne u svim strankama da se razumijem, ali vodeće da, stoji dakle u prvih pet mjesta da je to dakle ključna problematika. A s druge strane, kad gledate recimo nijedna strateška odluka vezano za to nije donesena, jer ovo što se događa vezano za porodinske naknade, dječja doplatka i tako dalje, to nas neće između ostalog spasiti. Jel? Osim toga nije uvedena, nisu uvedena dakle, u oba modela revitalizacijska, model dakle, klasične populacijske politike gdje se potiče između ostalog rađanje i naravno selektivne migracijske politike. Jer pazite, dakle, kod ove prvog modela vi imate ipak neko duže vrijeme koje vam treba da recimo ta rođena djeca sad kad uđu u radnu dob i tako dalje, treba nam 15 do 20 godina. Jel? Ali s druge strane, ako imate selektivnu migracijsku politiku, vi možete dakle, krenuti s revitalizacijom odmah. Zašto? Zato što možete dobiti između ostalog mlade obitelji sa djecom koje će useljavati u Hrvatsku. Ali to mora biti razvijen model, to mora biti poticaj. Ne morate vi reći njima, ne znam, vratite se u Hrvatsku ili useliti se u Hrvatsku. Jel? Dakle, to mora biti model kao što su to napravili druge zemlje koje vrlo često spominjaju, spominjuću i u ovoj emisiji, jel, dakle, Izrael i Irska, gdje su razvili te modele, gdje su onda njihovi iseljenici shvatili da im je jednostavnije jel, funkcionirati, poslovati itd. u zemlji svojih predaka nego u zemlji gdje je sadašnje njihovo prebivalište. Hrvatska je dobila od Europske unije velike novce za korištenje koje može povlačiti. Kaže se, to jest premijer često ističe da se na demografiji radi kroz različite projekte, kroz investiranje, kroz podizanje kvalitete života. Evo ovako. Dakle, kad bi to bilo tako, kad bi to bila korelacija, dakle da se osigurava demografska revitalizacija Hrvatske kroz ne znam, dakle, gradnju vrtića, dizanje gospodarstva, zapošljavanje i tako dalje, Njemačka nikad ne bi imala demografske probleme. Jer Njemačka to sa svojim suficitom proračunskim može raditi kako god hoće i što želi. Jel? Kad bi to bila korelacija. Prema tome, to je puno složeniji problem i nije on isključivo ovisno o tome. Kad mi dosegnemo dakle, stupanj da između ostalog se naše podigne gospodarstvo, da mi više ne budemo u prizemlju Europe, nego pri vrhu Europe i tako dalje, dok mi između ostalog dakle, podignemo stopu zaposlenosti i tako dalje, proći će koliko godina? Za tih dakle, godina koliko će proći Hrvatska izgubiti barem još 300.000 stanovnika. Evo, imali smo slučaj predpandemijski, nedostajalo je radnika u tercijalnim djelatnostima, znači ugostiteljske radne snage. Išlo se na uvoz sada već iz Azije, jer smo iscrpili taj bazen susjednih zemalja, prije svega Bosne i Hercegovine. Onda se dogodila pandemija, pa je sve stalo. Znatan broj ljudi je ostao bez posla. Sad smo i imali dobru turističku sezonu. Ali što se događa sa ostalima sektorima, sa gospodarstvom? Stalno govorimo o tom odljevu mozgova. Sami ste, kad smo govorili, zapravo visoko obrazovani ljudi koji se obrazuju u Hrvatskoj da bi išli raditi u druge zemlje Europske unije, jer su naravno financijski i životni uvjeti puno bolji. Pa gledajte ovako, kad vi gledate tu cijelu situaciju, jel? Dakle, ono što su želje nekakve, koncept za pravo ukupnog razvoja zemlje na osnovu fondovskog pristupa, ja bih rekao, je dugoročno iluzija. Pogotovo iluzija u demografskom smislu. Jel? S druge strane, imate egzaktne pokazatelje koji bi mogli zapravo usmjeriti model, ako baš hoćemo, razvoja Hrvatske. To ću ja ponovo spomenuti i vezano je za hrvatsko iseljeništvo. Dakle, naše brojno hrvatsko iseljeništvo, koje je brojnije sad nego populacija u domicilnom prostoru, je razine bogatstva koja može na godišnjoj razini poslati doznaka u Hrvatsku i 100 puta ću to ponoviti, više nego što su sve moguće strane investicije u Hrvatskoj. Zamislite vi, dakle, oni imaju tu snagu da kroz samo doznake, a to je uplaćivanje na račune svojih, dakle, koji su ostali u Hrvatskoj za gradnju kuće, za školovanje, za ne znam što i tako dalje, jel? Dakle, 18 milijardi to je više nego što su, ponovit ću, nego što su sve strane investicije. S druge strane, je Narodna banka potvrdila zapravo da te doznake prelaze trećinu ukupnog prihoda od stranog turizma u Hrvatskoj. E sad gledajte, ako
imaju oni tu snagu i mogućnost, jel? Dakle, nismo se, mislim, praktički za te novce nismo se oznojili, dakle, ništa se ni događalo, to ulazi kod nas, dakle, čuva se socijalni mir i sada ne nabrajam dalje, jel? I koliki je njihov investicijski potencijal? Barem 3, 4, možda i 5 puta veći nego što je visina stranih doznaka. Zamislite vi to koja to, koja je to, dakle, razina i koji je to potencijal koji mi praktički uopće ne iskorištavamo i mi nismo prema njima razvili niti jedan poticajni model da oni, dakle, to usmjere investicijski prema Hrvatskoj. To su druge države napravile. Evo, spomenut ću ponovo tu Irsku. Jel? Dakle, oslobodili su naprosto svoje iseljenike za ulaganje u Irsku na 10 godina poreza na dobit. Dakle, može se tu osloboditi neki drugi poreze i tako dalje. Jel? Ali se ništa ne čini. Dakle, apsolutno ništa. Mi mirno promatramo zapravo demografski nestanak Hrvatske. Silina je nevjerojatna, jel? I početak substitucije stanovništva Hrvatskoj. Jel? O tome se u javnom prostoru praktički ne govori. Prošle godine se govorilo na vašem fakultetu, na konferenciji koju ste vi zapravo osmislili i organizirali. Stalno ponavljate to u javnom prostoru. Je, međutim, politika, evo, ja stvarno pratim godinama, ne vidim nikakve odjeke u politici toga. Nikakve reakcije. Dakle, iako formalno mi imamo i državni ured, središnji državni ured za demografiju, i državni ured za Hrvate izvan Hrvatske i tako dalje, ali dakle nikakav zapravo korak nije napravljen, ali se nama u javnosti stalno forsira. Zašto? Zato što je zapravo politički sustav uglavnom postavljen, cijeli vrh politički postavljen zapravo iz diplomacije, ali oni su naviknuti zapravo na razgovore, pregovore, finoću, obraćanje novinarama i tako dalje i uvijek objašnjavanje, dakle, onog što mi u pravilu, ono što se kaže u prizemlju, ne vidimo. Jel? I to se dalje nastavlja. Jel? Dakle, mi možemo iz znanstvenog sustava ne znam što govoriti, dakle, nikakvih reakcija na to nema. A s druge strane, kad gledate selekciju političkih kadra, ja sam razgovarao, dakle, nedavno sa nekoliko veleposlanika i postavio sam pitanje, dobro, kakva je selekcija kod vas? Jel postoje kod vas političke vlade i tako dalje? Jel? Dakle, političke vlade samo do razine ministra. Iza toga su sve stručnjaci. Jel? Kod nas, dakle, taj model političke vlade je razvijen do te razine da zapravo cijeli zapravo izvršni sustav je formiran iz, ja bih rekao, stranačke vojske, praktički bez kriterija i tako dalje. Onda se mi čudimo kad u nekom resoru imamo na čelu tog resora osobu koja je prosječnih zapravo karakteristika i tako dalje, obilježja, da tako kažemo, jel? I koja treba imati nekakvu građansku hrabrost odlučivati ili barem predlagati, dakle, čelnom čovjeku temeljne odluke i zakonitosti svog resora. Dakle, mi to nemamo. I onda to mladi gledaju, doduše to mlade više ne mogu gledati, jel? I naprosto dižu ruke i napuštaju zemlju. Profesore, prije nego što pređemo na pregled tiska da vidimo čime se naša javnost i mediji bave danas, ja vam dajem priliku za završnu riječ, za završnu misao. Nije sve, pazite, izgubljeno, kako god to bi vrlo često, dakle, te parametre dajemo, odnosno usmjeravamo prema hrvatskoj javnosti, ali nije to tako sve izgubljeno. Dakle, po meni, dakle, nama treba, ja bih rekao, 5-6 strateških odluka. Nama treba između ostalog selekcija kadrova u izvršnom vlasti na temelju univerzalnih kriterija, to znači obrazovanosti, čvrstine, odlučnosti, hrabrosti itd. Jel? A ne podanika koji kad vide predsjednika stranke ili partije padaju nesvijest od njega. Razumijete? Dakle, nama treba čvrstina koju mi smo imali početkom 90. godine u ratu, ako baš hoćemo, kad gledamo zapravo kakva je ta selekcija bila i kakvi su ljudi između ostalog tad odlučivali gdje. Na terenu samom, jel? Dakle, to su ljudi koji su imali čvrstinu, snagu, odlučnost, jel? Imali su idealizam i na koncu bili su i spremni, ako baš hoćemo, i poginuti za ono što, dakle, ostavljamo budućim generacijama. A što ćemo kad Hrvati vole velikog vođu? Tako je, da. Evo, prelazimo na pregled tiska. Današnji večernji list, naslovnica: Nizozemska odbija potvrditi primitak Hrvatske u Schengen. To je vaše područje sa geografskog smisla. Da. Gledajte ovako, ovako iz nekakvog svog iskustva, dakle, s obzirom na sve ono što sam bio u sustavu i tako dalje i s obzirom na ono što se bavim. Kad se ovo pojavi, ja nisam siguran da je to sasvim slučajno. Dakle, ja naprosto ne vjerujem da jedna zemlja donosi sama odluku o tome. To se dogodilo nama samo, dakle, početkom priznavanja Hrvatske,
ne znam kad se sjećate kad je to učinio Island, ali kad smo mi ostali svi zatečeni što se to dogodilo i onda kad se ja malo to istraživao, onda se dogodilo, dakle ja sam imao osjećaj da je neko Islandu naredio između ostalog da tu odluku donese, oni su naprosto pokazalo se da nisu više to mogli gledati. Ovo, dakle u ovoj situaciji mi se naprosto čini da to nije, ja bih rekao, samostalna odluka i nisam siguran da to možda nije, dakle, dogovoreno na široj razini. Evo, pogledat ćemo. Znači, današnji jutarnji testovi iz ljekarne ne otkrivaju omikron. Opet se bavimo tajna Natašina šefa. Malo tu showbiza. Kupio sam ćirinu kapu neplanirano na jednoj aukciji. Uvijek je taj nogomet atraktivan i kad smo pričali prošle godine te elemente zapravo nogometa, popularne kulture, nacionalnog osjećanja. Nikad više Hrvata na Kronplacu. Eto, toliko Novi List donosi. Jadran proda Njemcima za 850 tisuća eura. Cijena nafte opet raste. Ništa od pojeftinjenja benzina. Uređenje Labinske gotovo do sredine prosinca. Eto, nešto nam se tu događa. Da vidimo šta imamo. Osumnjičenik za ubojstvo u Lidlu. Svjedoci prepričali što je sve prije napada vikao. Ovaj nesretan slučaj koji se dogodio danas u Splitu. Ta ubojstva žena se nastavljaju. Evo, Glas Istre. Hidroavioni ponovno stižu u Istru. Trebali bi letjeti iz Pule, Umaga, Rovinja i Pomera. Da vidimo što nam Indeks piše. Detalji zločina u Splitu. Bolje da o tome. Evo, malo sporta i na N1. Također se bave virusom, požarima u gradu Zagrebu. Znamo da danas su bila dva požara i večernji list portal. Istraga u Sloveniji pokazala smrt djevojke povezana sa cijepivom Johnson & Johnson. I Hrvate ne brine novi soj i lockdown u Austriji. Evo koje destinacije sada hrle na skijanje. Evo, ja sam tu pročitala par naslova iz različitih tiskovima, vidimo što nas danas brine. To je naravno pandemija, usprkos tome Hrvati idu na skijanje. Da, gledajte ovako, ovo što ste sad iščitali, dakle iz ovih naslova, zapravo to je potvrda da smo mi poprilično neuređeno društvo. Osim toga, dakle, društvo se kod nas između ostalog raslojava. Gotovo bih rekao da se formira, a da vrlo često se to i čuje kod drugih komentara, formira se naprosto jedna kasta, jel? Koja je vezana između ostalo za politički sustav, dok su ostali uglavnom svi u prizemlju ili ispod oblaka, kako se to kaže, ili s druge strane rijeke. Ili vi kad gledate nekakve socijalne parametre i tako dalje, onda vidite da popriličan broj stanovnika, dakle, spaja kraj s krajem, da su to situacije, dakle, životne koje izaziva između ostalo čitav niz ovakvih tragedija o kojim smo govorili. I da tu, dakle, kad vi nemate uređeno društvo gdje postoje, ja bih rekao, te univerzalne vrijednosti, onda imate ovakvih devijacija koliko god hoćete, imate nepovjerenje zapravo u, ako baš hoćete, i ono tradicionalne sustave, pa to je između ostalog i znanstveni ovaj, i naprosto nešto što nas apsolutno mora zabrinuti, a ja bih rekao da derivacija toga u pravilu dolazi s vrha. Kad imate ovakav politički sustav koji je postavljen tako da su, ja bih rekao, ono, privilegirani oni koji su dio tog političkog sustava i koji su dio, da tako kažemo, stranačko-partijske vojske, onda ostali dio zapravo diže ruke od svega i tako dalje, ali i moram priznati da se mi naprosto moramo vratiti nekim, ja bih rekao, onako univerzalnim kriterijima, a to se očekuje zapravo od stranaka. Vi kad gledate demokraciju unutar stranaka, dakle, ona gotovo zapravo da i ne postoji. Jel? I na koncu, ono što moderni svijet danas u ovakvim krizama želi, a to je osjećaj slobode i prostora. Jel? I mi smo još uvijek sretna zemlja što mi imamo dio, dakle, našeg prostora koji je vezan za Jadransku obalu, gdje se još uvijek osjeća taj dio, jel, dakle, posebno, dakle, taj osjećaj slobode i osjećaj prostora, dakle, slobode u prostoru, i to postaje naša vrijednost i tako dalje. Jel? Ali, nažalost, nju, ono, ja bih čak rekao, negira politički sustav i gotovo bih rekao ovakav model upravljanja Hrvatskom. I ja ću reći zapravo sljedeće, i s tim ću završiti, da je model zapravo formiranja stranačkih, isključivo stranačkih vlada,
započeo 2000. godine i on se razvija danas u svim onim oblicima i danas ja bih rekao da je dosegao najveću razinu. Dakle, ne možete vi imati političku vladu jer svaka politička odluka bi se u principu trebala temeljiti na stručnosti, na logici i na znanstvenim zakonitostima, projekcijama i modelima. S time ćemo završiti i ovu emisiju. Profesore, hvala vam puno na vašem dolasku. Hvala vama i lijep pozdrav. I moja isprika gledateljstvu, ovako smo zabrijali u nekim varijantama. Sudit ćemo, čitat ćemo komentare, naravno. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras. S vama je sutra kolega Marijan Opačak. Laku noć.